Na bivšem vojnom igralištu u sklopu današnjeg kampusa na Trsatu ubrzano teku radovi na prenamjeni igrališta za potrebe atletičara. Naime, zbog skorog zatvaranja stadiona na Kantridi, atletičari će preseliti na Trsat. Igralište u kampusu dobit će atletska borilišta, poligon za skok u vis, skok u dalje troskok, poligon za bacanje kugle te atletsku stazu. Atletska staza će se urediti na način da će se asfaltirati i završno će se obraditi u tartan podlozi koja je standardna podloga za atletiku i to će biti ukupno 4 staze za atletičare, tako da će moći normalno provoditi svoje aktivnosti. Ona nema onu standardnu dužinu, ali sigurno za, kao privremeno rješenje zadovoljit će potrebe atletičara. Ono što bi još dodao, tu će biti prostor koji će se urediti za sportske rekvizite i za one atletske potrebe, minimalne opreme, tako da će imati tu određene uvjete za obavljanje svojih aktivnosti. Uz to grade se i prostorije u kojima će biti smještene garderobe, sanitarni čvorovi, kancelarije za trenere i upravu. Postavlja se i noćna rasvjeta. Cijeli projekt težak je oko 1,5 milijuna kuna, a financira ga grad Rijeka. Atletičari će igralište moći koristiti već krajem lipnja, dok će radovi završiti, a važno je napomenuti da će na igralištu ostati tereni za nogomet i košarku, te da će ga i dalje moći koristiti svi građani. Do cijele investicije dolazi zbog toga što će se početkom izgradnje stadiona Kantrida izgubit ćemo atletsku stazu i onda je ovo jedno privremeno rješenje koje bi omogućilo provedbu atletskih aktivnosti klubova na otvorenome, što je vrlo značajno da nemaju nikakav prekid u tome. Ovo je privremeno rješenje zbog toga što će se dobiti novi atletski stadion u sklopu ovoga kampusa, što će biti zajednička investicija grada Rijeke i sveučilišta. A sveučilište malo sjevernije od igrališta gradi smještajne objekte za studente. U prvoj fazi grade se 3 zgrade sa 750 ležaja. Investicija teška 150 milijuna kuna. Grade se 3 paviljona studentskog smještaja. Ta 3 paviljona su nam, ja bih rekao, nužna za organiziranje europskih sveučilišnih sportskih igara, tako da smo ubrzali pokretanje ovog projekta. Gradnja paviljona se financira iz strukturnih fondova Europske unije. Projektira se i ostalih 7 paviljona jer ukupno će smještajni kapaciteti za studente imati oko 2200 ležaja, a cijela investicija teška je 400 milijuna kuna. Inače, sveučilište ima gotova još 2 projekta. Jedan od njih je sveučilišni kulturni centar. Mi smatramo da je taj projekt jako važan za funkcioniranje cijelog kampusa i za razvoj kulture u cijelom gradu Rijeci, međutim još nismo osigurali način na koji bi se isfinancirao taj projekt. I drugi projekt koji je gotov jeste projekt sportske dvorane, koju isto tako smatramo dijelom studentskog standarda i nastojimo ga ugurati u financiranje kroz strukturne fondove, iako još to nismo uspjeli, dakle nisu otvorene linije kroz koje možemo realizirati to. Inače, u drugoj fazi sveučilište planira graditi zgrade za translacijsku medicinu, sveučilišnu knjižnicu te zgrade za 3 fakulteta – medicinski, tehnički i ekonomski fakultet.